Pročitavši Salingera, nije mi palo na pamet da postanem ubojica. Kao što su to bili slavni Chapman, Oswald ili Fletcher. Onaj njegov Holden nije to zavrijedio. Salingeru je pošlo za rukom da se dva puta oženi. Iskrcao se iz oba braka, kao nekoć u Normandiju. Svaki put je preživio. Možda ću uspjeti i ja. Ili ću postati ubojica. Ti odluči, ljubavi.